Bertolt Brecht, Majka hrabrost i njezina djeca. Uloga vojnog kapelana. Ma što bi moglo zaustaviti rat? Zar mir? Pa rekao bih, i u ratu ima mira. Ima mirnih sati. Rat, draga moja gospođo, rat zadovoljava sve strasti, a među njima i miroljubive. Brinu se i o tome, inače se ne bi moglo izdržati. U ratu možeš kakiti baš kao i u najvećem miru. A između dvije bitke pivo ti pripada. Čak i za vrijeme napredovanja zaslužiš san na laktovima. Uvijek možeš zaspati u tamo nekom jarku kraj puta. Za vrijeme juriša duše se ne možeš kartati, ali ne možeš ni dok oreš u najvećem miru. Poslije pobjede ima bezbroj mogućnosti. Desi ti se da izgubiš nogu. Onda u početku strašno galamiš, kao da to uopće ima smisla. A onda se smiriš, dobiješ rakije i na kraju krajeva opet nekako skakućiš. U ratu nije ništa gore nego u miru. Ništa te ne spriječava da se pariš usred najvećeg klanja. Tamo negdje iza Hambara ili na nekom drugom mjestu. U tome te nitko ne može spriječiti. I tako, rat dobije svoje potomke i može se s njima mirno nastaviti. Rat uvijek pronađe izlaza, kako bilo da bilo. Zašto bi onda prestajao?